projekta nadogradnje riječke rafinerije obrade teških ostataka. Nalazi se konkretno ispred luke i silosa. Projekt je ukupno na 60% gotovosti, od toga 98% je inženjering završen, 90% nabava, a izgradnja je na 36%. Ono što je najvažnije reći da je to jedan od najvećih projekata INA-e u Hrvatskoj u povijesti, vrijedan 4 milijarde kuna, od čega znači on nema veliki utjecaj. Dio nafte trenutno vozimo u Mađarsku, nešto oko pola, čisto zbog logističkih kapaciteta. Sada ulažemo u dodatne logističke kapacitete i već krajem godine ćemo kompletnu domaću naftu moći preraditi u riječku rafineriju.